Dan broj 7. Čarobni način za oslobađanje od negativnosti. Zahvalan čovjek je zahvalan bez obzira na okolnosti. Perzijski osnivač vjere Bahai. Bilo da imate problema u odnosu, osjećate financijski pritisak, bolesni ste ili imate problema na poslu, negativne se situacije pojavljuju zbog dugotrajnog razdoblja u kojemu niste osjećali zahvalnost. Ako nismo zahvalni za sve što imamo u svom životu, te stvari nenamjerno uzimamo zdravo za gotovo. Takav je stav najveći uzrok negativnosti, jer kad stvari uzimamo zdravo za gotovo, zauzvrat ne dajemo zahvalnost, te zaustavljamo djelovanje magije u svom životu. Kao što zahvalnost prema drugima uvijek vodi do magičnog poboljšanja našeg života, tako i uzimanje stvari zdravo za gotovo uvijek vodi do pogoršanja. Jeste li zahvalni za svoje zdravlje kad ste zdravi? Ili svoje zdravstveno stanje primjećujete samo kada se razbolite ili vas nešto boli? Jeste li svakog dana zahvalni za svoj posao? Ili ga cijenite tek onda kad saznate da biste mogli ostati bez njega? Jeste li zahvalni na svojoj plaći svaki put kada je primite ili uzimate zdravo za gotovo? Jeste li zahvalni na svojim najdražima kada stvari idu kao podmazane ili s drugim ljudima razgovarate o njima samo kad se pojave problemi? Jeste li zahvalni kad vam je automobil u voznom stanju ili o njemu razmišljate samo kad se nešto pokvari? Jeste li svakog dana zahvalni na tome što ste živi ili svoj život uzimate zdravo za gotovo? Kad stvari uzimate zdravo za gotovo, to će vas navesti da počnete prigovarati, gajite negativne misli i izgovarate negativne riječi. Stoga, kad se žalite, prema zakonu privlačnosti, u svoj život morate privući još više stvari na koje se možete žaliti. Ako se žalite zbog vremena, prometa, šefa, supružnika, obitelji, prijatelja, nepoznatih ljudi, čekanja u redovima, računa, gospodarstva ili cijena, tada niste zahvalni. Sa svakim prigovorom svoj život iz bajke sve dalje odgurujete od sebe. Sad vam je jasno da prigovaranje, negativne riječi i misli te uzimanje stvari zdravo za gotovo zaustavljaju protok dobrih stvari u vašem životu. Sad vam je jasno kad nešto krene naopako u vašem životu, to znači da ste nenamjerno bili nezahvalni. Ako ste zahvalni, nije moguće imati negativan stav. Ako ste zahvalni, nije moguće kritizirati i okrivljivati sve oko sebe. Ako ste zahvalni, nije moguće osjećati tugu ili gajiti bilo kakve negativne osjećaje. Najbolje od svega je to što vam neće trebati dugo da pomoću osjećaja zahvalnosti preobrazite svoje negativne situacije. Negativne situacije će nestati kao tračak dima, kao da ste zamahnuli čarobnim štapićem. Koliko god vam to moglo biti teško, u negativnoj situaciji najprije morate potražiti nešto na čemu možete biti zahvalni. Bez obzira na to koliko loše stvari stoje, uvijek možete pronaći nešto zbog čega možete osjetiti zahvalnost. Osobito ako ste svjesni da će vaša zahvalnost na čaroban način preobraziti svaku negativnu okolnost. Walt Disney, koji je poznavao istinsku magiju života, u filmu Pollyanna pokazao nam je kako se to radi. Disney film Pollyanna iz 1960. godine prikazivao je igru Radujem se, koja je imala dubok utjecaj na mene dok sam bila dijete. Tu sam igru radovanja igrala tijekom cijelog djetinjstva i tinejdžerskih godina. Smisao je u tome da potražite što više stvari koje vas mogu obradovati, osobito u nekoj negativnoj situaciji. Ako u negativnoj situaciji potražite stvari koje vas mogu obradovati ili one na kojima možete biti zahvalni, rješenja se pojavljuju samo od sebe. Walt Disney je u Pollyanni pokazao magijsku moć zahvalnosti, a tisućama godina prije Buda je pokazao kako možemo koristiti tu istinsku magijsku moć kada je rekao: "Ustanimo i budimo zahvalni, jer ako danas i nismo mnogo toga naučili, naučili smo barem nešto. A ako nismo naučili ništa, barem se nismo razboljeli. A ako smo se razboljeli, barem nismo umrli. Stoga budimo zahvalni." Neka vas budine riječi nadahnu. Danas se usredotočite na jedan problem ili jednu negativnu situaciju u svom životu koju biste najviše od svega željeli razriješiti, te potražite u njima 10 stvari na kojima možete biti zahvalni. Znam da bi vam moglo biti teško započeti takvu vježbu, ali Buda nam pokazuje kako to možemo napraviti.
Na svom računalu ili u dnevniku zahvalnosti sastavite popis od 10 stvari. Vaš bi problem, primjerice, mogla biti nezaposlenost. Usprkos svemu što ste poduzeli, još niste pronašli posao. Da biste na čaroban način promijenili tu situaciju, morate koncentrirano raditi vježbu zahvalnosti. Evo nekoliko primjera onoga što biste mogli reći. Vrlo sam zahvalna na tome što tijekom ovog razdoblja imam više vremena za svoju obitelj. Zahvalna sam što mi je zbog slobodnog vremena koje imam život sad mnogo bolje organiziran. Zahvalna sam što sam gotovo cijelog života bila zaposlena i što imam dovoljno iskustva. Uistinu sam zahvalna što sam prvi put sad ostao bez posla. Zahvalna sam što posvuda oko mene ima dovoljno posla, a svakog se dana otvaraju nova radna mjesta. Zahvalan sam za sve ono što sam naučio podnoseći molbe za različite poslove i odlazeći na razgovore. Zahvalan sam što sam zdrav i mogu raditi. Zahvalan sam na ohrabrenju i podršci koji mi pruža moja obitelj. Zahvalna sam što sam se mogla odmoriti jer mi je to bilo potrebno. Zahvalna sam što sam, izgubivši posao, shvatila koliko mi posao znači. To nikad prije nisam shvatila. Ako je nezaposlena osoba zahvalna, privući će različite okolnosti i njezina se trenutačna situacija mora promijeniti na čaroban način, te će se i promijeniti. Moć zahvalnosti je veća od bilo koje negativne situacije. Bezbroj je načina na koje se negativna situacija može promijeniti. Trebate samo primjenjivati zahvalnost i vidjet ćete kako magija djeluje. Uzmimo drugi primjer. Sina čiji je odnos s ocem problematičan. Sin ima osjećaj da što god napravio nikad nije dovoljno dobar za svog oca. Zahvalan sam što je većina odnosa u mom životu uistinu dobra. Zahvalan sam svom ocu što jako naporno radi da se mogu školovati, što on nije imao priliku. Zahvalan sam svom ocu što je uzdržavao našu obitelj tijekom mog djetinjstva, jer tada nisam imao pojma koliko je naporno morao raditi i koliko je novca bilo potrebno da bi se uzdržavala obitelj. Zahvalan sam svom ocu na tome što je, dok sam bio dijete, svake subote me vodio na košarku. Zahvalan sam što moj otac sad više nije onako strog prema meni kao što je bio prije. Zahvalan sam što moj otac brine o meni, jer ne bi bio strog da mu nije stalo do mene. Zahvalan sam što sam u svom odnosu s ocem naučio da trebam biti suosjećajniji i pun razumijevanja prema svojoj djeci. Zahvalan sam svom ocu što mi je pokazao koliko je ohrabrenje važno ako želim odgojiti sretnu i samopouzdanu djecu. Zaista sam zahvalan kad se otac i ja možemo zajedno nasmijati. Neki ljudi to nikad nisu doživjeli jer nisu imali oca. Oni koji su izgubili oca nikad više neće imati priliku nasmijati se s njim. Istinski sam zahvalan što imam oca, jer je usprkos svim teškim razdobljima bilo i lijepih trenutaka, a u budućnosti će ih biti još više. Zbog sinovog iskrenog osjećaja zahvalnosti poboljšat će se njegov odnos s ocem. Sin je promijenio način razmišljanja i osjećaje prema ocu, što samo po sebi mijenja ono što od oca dobiva. Kako je sin zahvalan u svojim mislima, na energetskoj i kvantnoj razini, njegova zahvalnost će na čaroban način djelovati na njegov odnos s ocem. Prema zakonu privlačnosti, ako sin osjeća zahvalnost, mora primiti daleko bolji odnos s ocem i njihov se odnos odmah počinje poboljšavati. Zapamtite, prema onome što osjećate i sami možete procijeniti na koji način djeluje zahvalnost. Kad počnete izražavati zahvalnost, trebali biste se osjećati daleko bolje. Prvi dokaz djelovanja čarobne moći zahvalnosti je poboljšanje vašeg raspoloženja. Stoga, kad se osjećate bolje u pogledu neke situacije, znate da će se stvari poboljšati i da će se pojaviti rješenje. Odgovor na svaku negativnu situaciju koju želite poboljšati sastoji se u tome da na nju usmjerite koncentriranu zahvalnost sve dok se iznutra ne počnete osjećati bolje. Tada ćete uvidjeti kako magija stvara čuda i u vanjskom svijetu. Dok sastavljate popis na sljedeći način, navedite 10 stvari na kojima ste zahvalni. Duboko sam zahvalan na, ili istinski sam zahvalan zbog. Rečenicu završite navodeći ono na čemu ste zahvalni. Ako vam je tako jednostavnije, možete koristiti i metodu Walt Disneya za ostvarivanje magične moći zahvalnosti. Radujem se što, rečenicu završite navodeći ono što vas raduje.
Kad ste naveli 10 stvari na kojima ste zahvalni, završite vježbu čarobnog načina za oslobađanje od negativnosti tako što ćete napisati hvala ti, hvala ti, hvala ti na savršenom rješenju. Pokušajte proživjeti samo ovaj jedan dan, a da ne kažete ništa negativno. To bi moglo biti teško, ali pokušajte vidjeti možete li izdržati samo jedan dan. Za to postoji važan razlog, jer većina ljudi uopće i ne zna koliko često izgovara negativne riječi. Ali kad cijeli dan pazite što govorite, počet ćete shvaćati zašto je to toliko važno. Zapamtite, negativnost i prigovaranje donose vam samo još više istih takvih stvari. A ako ste svjesni onog što govorite, možete se zaustaviti i odlučiti želite li uistinu posljedice onih riječi koje namjeravate izgovoriti. Navodimo čarobni pojas za spašavanje za koji se možete uhvatiti kad shvatite da razmišljate ili izgovarate nešto negativno. Odmah zastanite i recite. Ali moram reći da sam uistinu zahvalna za... Rečenicu završite izgovarajući nešto, bilo što, na čemu ste zahvalni. Ponesite sa sobom taj čarobni pojas za spašavanje i uhvatite se za njega kad god vam je potreban. Ako se u budućnosti pojavi neki sitni problem ili problematična situacija, sjetite se da vatru koja se razbuktava možete ugasiti riječima zahvalnosti, još i prije nego što se rasplamsa. Istodobno ćete potaknuti čaroliju u svom životu. Magična vježba broj 7. Čarobni način za oslobađanje od negativnosti. Pod 1. Osvijestite svoje blagoslove. Sastavite popis od 10 blagoslova. Napišite zašto ste zahvalni. Ponovno pročitajte popis i na kraju svakog blagoslova recite hvala ti, hvala ti, hvala ti. Te svaki put osjetite što dublju zahvalnost. Pod 2. Odaberite jedan problem ili negativnu situaciju iz svog života koju biste najviše željeli razriješiti. Pod 3. Zapišite 10 stvari na kojima ste zahvalni o toj negativnoj situaciji. Pod 4. Na kraju popisa napišite hvala ti, hvala ti, hvala ti na savršenom rješenju. 5. Samo tijekom današnjeg dana pokušajte govoriti samo pozitivne stvari. Zamijetite li da razmišljate ili govorite nešto negativno, uhvatite se za svoj čarobni pojas za spašavanje. Odmah se zaustavite i recite, ali moram reći da sam uistinu zahvalna na... 6. Neposredno prije odlaska na spavanje uzmite u ruku svoj čarobni kamen i izgovorite čarobne riječi hvala ti, hvala ti, hvala ti za ono najbolje što vam se tijekom dana dogodilo.